Miona Jovanović je spavala dva sata duže, zbog čega je kažnjena, a kad se probudila, za sve je okrivila Nenada Aleksićaša. On je ušao u crveno, počeo da lomi po imanju, a potom se osamio u dvorištu, gdje je krenuo da plače. Cimeri su prilazili da ga uteše, moraš da imaš granice, rekla je Žana. Kakve granice? Ona je bolesna, bri, urlao je on reper je nastavio da plače kao kiša, a prišao mu je i Borislav Terzić Terca, koji je pokušao da ga smiri. Reper nije imao mira. Upao je Mioni u toalet dok se tuširala, a potom je ona izaskala da porazgovara s njim, nije problem što si me budio, nego što me nisi probudio, rekla je Miona, rekla si da ideš svoje kući bez mene, da se odmaraš, pa onda idi kući. Ti mene nakon svega teraš u ku zvijezdica Esi. Treba da te bude sramota. Rekao si da ideš svoje kući i da se sklanjam, ti si mene odje zvijezdica Ala, govorio je on je El imam pravo da budem nervozna. Zbog koga ja nisam spavala jutros, pitala je ona, zbog sebe, jer si pravila se zvijezdica Anja, dodao ješa, a mi ona više nije mogla da ga sluša, pa je otišla u kuću. Prethodno je reper doživeo slom zbog Mioninog napada. Šta mene napadaš? Pitao Ješa. Da, ti si odgovoran za to da se probudim. Ti si mene pustio dva sata da spavam, rekla je Miona. Ti mene hoćeš da izludiš. Sprdaš se, poručio je on, pa počeo da lomi sve oko sebe. Ma bravo, mora da me probudi, dodala je Miona.